U novi video. Hello, hello, kako ste mi? Nadam se da ste dobro. Prije samog početka želim vam reći puno vam hvala za, padaju mi saketi, za zadnji video gdje vam je najveći fokus bio na moju prirodnu kovrđavu kosu. Puno vam hvala, žene moje. Ovaj video je za žene. Naravno, može biti za muškarca ako žele pokloniti nešto ili svojoj ženi. Drage moje žene, da li ste spremne? Jesen, zima, da, ovdje je vanka 30 stupnjeva, ali nema veze. Video se snima i ovo ću, ne mogu vam opisati, tako iznosati. Toliko sam sretna za ovaj brand. Uglavnom, sklopila sam suradnju sa brandom SDR. Njihova glavna prodaja se nalazi, dobro čujete, u Parizu. U Parizu, kad budem išla, moram osobno da vidim trgovinu uživo, jeli kako izgleda. Znači, oduševljena sam, jedva vam čekam, jeli, naravno, se pokazivati. Prije, jeli, samog početka videa, želim vam odmah naglasiti da ću vam sve linkove ostaviti dole u opisu, jeli, videa. Stranica je bomba, nadam se sljedeći video da će biti s njihovim haljinama, jer ovaj put sam se uglavnom bazirala na kapute, na jedne gaće, na dva džempera. Uglavnom sve ćete vidjeti, sve ću vam pokazivati naravno i kroz snimke kako to stoji na meni, kako izgleda, dat vam jeli svoj utisak. Toliko sam sretna. Znači, dole vam je sve u opisu videa. Ovdje ću vam ostaviti isto moje kodove. Ja sam zapisala na papir jer nisam osoba koja je bubalice koja uči na pamet. Uglavnom, moji kodovi s popustom su, Tanja 20% na bilo koju narudžbu. Drugo je Tanja 25% na narudžbu iznad 150 dolara. Treće je Tanja 30% na narudžbu iznad 200 dolara i na rasprodaj imate moj kod TA za 20% na dva artikla i TA 30% na tri artikla ili jeli više. Sve ću vam ovdje naravno staviti, stavit ću vam kako izgleda njihova jeli trgovinica, nadam se da ću naći sliku čisto da imate jeli uvid. Ful mi je drago da sam ovo sklopila. Ne mogu vam to opisati. Evo, voljela bi stvarno da mi komentare pišete što vam se sviđa, voljela bi da lajkajte ovaj video i stvarno da pišete ono što vam se sviđa, o čemu se vi vidite i što bi naravno vi nosili. Krenut ćemo sa prvim proizvodom. Želim vam pokazati da ovdje dobijete sve ovako lijepo zapakovano i tu je njihov natpis brenda SDR. Ljudi moji, žene moje, ja sam preoduševljena, znači ovo je prva stvar koju ću vam, ja ću vam ovako govoriti o ovim stvarima i ubacivat ću vam naravno slike kako to stoji na meni. Neću dodatno se oblač pa pokazivati, nego odmah ću vam ubacivati slike. Ovako, ja prosto nemam riječi, ja stvarno ne znam u kojoj većini sam ja ovo uzimala, dole vam je sve jeli u linkovima. Ovo je nešto predobro odrađeno, tu imate isto njihov znak brenda SDR. Ova jaknica, ljudi moji, pa kakav je ovo kvalitet, samo pitam. Znači, kad sam vidjela ovu jaknicu na sajtu, totalno sam najrealističnije ispalila i rekla that's me, that's me. Njihov sajt je sve što sam ja, toliko je unikatan, toliko je autentičan. Nije baš za se ljude, baš je za bit hrabar, jeli? Ovi natpisi, koliko ovo sve prekvalitetno odrađeno, ne mogu vam opisati. Onda ovdje naprijed imate ove stvari, ove dvije da povučete i možete full suziti ovu struku. Predebelo, ovo iskreno možete nositi definitivno 10. 11. i pola 12. mjesta što se tiče Njemačke, jer je toliko debelo, toliko je kvalitetno. Ova njihova kapa, prosto ja... Evo, iskreno, nemam riječi. Znači, preporuke od srca, vidite kako mi stoji, meni se presviđa i bit će više nego jeli nošeno. Sljedeća stvar je, dobro vidite, ovo je jakna. Isto ovako, jeli, dobijete sve jako lijepo pakirano. Znači, debela jakna, unutra je, ja mislim... perje od patke, ne znam ako sam dobro pročitala, a svakako možete pogledati na njihovoj stranici. Prvo, ovu jaknu, znači moram izletiti jer mi pada dole kaiš. Ova jakna kad sam obukla,
Vi doslovno ako tražite kvalitetnu jaknu, u ovome će vam biti pretoplo, ali pretoplo, posebno evo za Njemačku i za još hladnije jeli, zemlje gdje zna biti minus 10, majde ne pričamo, bit će me neko gleda i gdje je minus 20, svaka vam čas, definitivno ovu jaknu preporučujem. Da, ovdje dođe i to malo krzno, ovako, evo nadam se da to sve jeli, hvatate, see dear, sve je tu tako lijepo obrađeno, tako lijepo napisano. The feeling you are looking for, definitivno, sister, definitivno. Toliko debela, znači duga vam je skroz do gležnja. Znači, ne što je ona debela, nego što je ona topla. Nije ona sad baš debela, debela, da ti reći što je debelo, nego stvarno lijepo stoji, stvarno je udobna, predobro je obrađena. Znači, ne mogu vjerovati, ovdje vidite kako su ovi znakovi predobro odrađeni. A jakna, prekvalitetna, žene moje, ovdje sa strane imate da, da suzite ovo, zakopčate, da suzite i da povećate. Bar da se hvata your attention, ovdje naprijed ovaj print, znači kapuljaču. Kapuljač isto možete, znači, dizati. Ovako, ovdje možete dizati i možete vraćati, ko što jeli naravno voli. I ono što mi je ful zanimljivo u ovoj jakni, što dobivamo tu kajiš, da ju možete lijepo suziti u struku, da onako lijepo stoji na neke, ne znam, čiznice koje vi volite, aksice koje god, eto, kožen, te većina žena to nosi. Preoduševljena. Špagovi, znači, pored ovih špagova, ovo je ogromno, ne treba vam torba, samo ću to reći, znači, ludilo. Sljedeća stvar koju sam uzela su kargo gaće. E sad opet ja ne znam koja je veličina, sve ovo je dolu linkovima, jeli? Mislim da sam uglavnom ove stvari uzimala ML. Ja sam taj tip, ML. Ovo su kargo, znači gaće, što ovdje piše. Fashion decision, you know, girl, what's up, top topova, vrh vrhova. Znači kargo gaće su vam. Ovaj materijal je, ovdje imate, vidite ove špagove sa strane, imate čak i dole ovako i dole vam se na gležnju to jeli, sužava. Ono što naprave ove gaće daju vam i ful ovako idu struk, vidjet ćete naravno ovdje na snimkama na meni. Ful vam davaju neki lijepi oblik figure. Evo, meni se to svidjelo. Ovo nemojte očekivati, jedino trebate uzeti, ne znam, tipa 5 brojeva već ako želite da su vam ful jeli, široke. Materijal je tako, kako bi rekla, materijal je kao kabanica, ali nije kabanica, ne mogu pisati, lagan i prozračan i dušu je dao sad za ovo jeli, vrijeme, početak jeseni, iako je to ovdje kreklo 30 stupnjeva, sestro. I ono što mi se sviđa iza ovdje na guzi, ima predivne ove špagove, ma vidjet ćete na snimci, meni se strašno sviđa kako lijepo ove gaće oblikuju. Jo, ljub, ja sam jako sretna. Ja sam jako sretna što sam svima sklopila suradnju, ne mogu vam opisati. I toliko me zanimaju, naravno, jeli, baš isto utisci o svem ovome i koliko sam upućena šalju, apsolutno, jeli, svugdje. Sada vam idem pokazati ostatak, jeli, stvari. Ok, dolazimo na sljedeće stvari. Oduševila sam se, moj ton je, ono, rekao, wow, kako je dobar. Žene, džemper, pazite ga kakav je ovu ovdje dolčeviticu s ovim zelenim, znači s ove strane je zeleno, s ove strane je smeđe zeleno, bijeli rukavi, ovdje smeđe zeleno, možete ga obrćati kako god vi jeli, a želite, toliko je prekvalitetan. Ovo je nešto što će biti definitivno baš, baš nošeno u zimu, više nego nošeno. Prelijep je, prelijep je, uistinu, nemam riječi. Sljedeća stvar, vjerujem da će se svima vama svidjeti. Sve mi se svidilo, ali ovo je nešto nevjerojatno. Ovo je dvoslojni kaput, ovo je toliko meko, ovo je toliko kvalitetno odrađeno, da nemam riječi, znači vidjet ćete u snimkama. Znači radi se o kaputima iz dva sloja. Znači, prvi sloj kaputa imate ovako sa tankim rukavima,
a znam da vas ima puno koji voli ovakav lijepi damski jeli, stil. Naravno da ga volim i ja, iako sam ja ghetto style, ja volim i bit naravno i ponekad lijepo sređena. I toliko sam želila ovaj kaput da sam ga uzela, toliko je prekrasan da nemam riječi i iza uzima se, to jest imate ove lijepe za zavezac ovim crtama sa strane, znači ludilo mozga i preko njega ide ova prekrasna jaknica koja je svugdje viralna i jako poznata. Pogledajte kako je ovo lijepo odrađeno, nadam se da se može kroz kameru hvatati kvalitet, uistinu kvalitet ovog materijala, premekano. Sve vam piše u opisu kad kliknete na njihovu stranicu čega su jeli materijali. Široko, evo sve ćete vidjeti na snimkama, ja samo ovo mogu preporučiti, pa naprijed ovo ovdje ovako zakopčate. Nemam riječi, nemam stvarno riječi koliko sam uistinu više nego jeli oduševljena. Sljedeće što ću vam pokazati, opet izlječem iz kadra, je ova jaknica ludilo mozga. Znači, ona ima toliko široke, prekrasne rukave, ona se toliko dobro može kombinirati sa svime, samo ja ovo moram nekako preklopiti da vam dočaram, naravno vidjet ćete na snimci. Ovdje sa ovim špagićima sa strane koji možete puknuti jeli, da se otvore, jer su sad ušiveni. Preširoki rukavi, ja nemam riječi, prekrasno je. Ovo isto dolazi u kombinaciji jeli, sa krznom, znači na ovu jaknicu možete staviti krzno, ono da ste jeli cool. I onda imate ovaj bež gdje zakopčate, mali ovaj broš gdje zakopčate jeli, jaknicu. I sad ćete to naravno vidjeti na snimki. Ja sam produševljena. Sljedeći džemper, odmah sam ga želila. Odmah, čim sam vidjela na stranici, rekao sam to, that's me. Znači, džemper je ludilo. Znači, ovdje vam ima mrvicu ovako rasičeno. Ne znam da li hvatate. Super će stati na džins gače, dugi rukavi, jako mek, jako cozy, jako udoban, to je mačko brutalan, just trust me, brutalan. I sljedeća jaknica, ja ne znam koji sam ovo broj uzela, ovo je na meni pre-oversize, znači uzmite čak i broj manje ako želite da oversize, ali ne toliko ogromni oversize, za ovu jaknicu vam govorim da uzmete čak i broj manje. Ovo je prekvalitetno, gledala sam i druge jel blogerice koje su prezentirale, većina isto uzela ovu jaknicu koja kao i ovu beži kaput. Ovako, ja sad ne znam da li vam se to može dočarati, ali ova jaknica ima takve zlatkaste male niti koje se presijavaju. Ja sad stvarno ne znam da li to kamera može dočarati. Prekrasne rukave koje možete ovako odlijepiti, povući i još više ovdje suziti onako da vam je ovdje šire. Naravno sad ćete vidjeti na meni, ponavljamo po stoti jeli put. Preduboke lijepe ove džepove ili tiga špagove što ja rečem, i ovdje mi isto to ludilo mozga, što znači ovdje ima to ovo sve za suziti, predivna je. Vidite kad ja to suzim kako to izgleda, čekajte, ja sam se sva od uzbuđenja pogubila. Ovdje vam znači kad povučete to se sve lijepo suzi, onako da vam još više bomber onako jeli napuhana, kapa je prebrutalna, ovo ovdje kako je isprintano, ljudi šta je ovo? Šta je ovo? Znači, SDR koncept. Uglavnom jaknica, evo piše ga, na, evo sad sam dole vidjela, medium je. Znači, uzmite, ako je meni uliko full oversize, a ne želite da vam je toliko oversize, onda radi uzmite jeli small. Ja volim, to je onda neko otkačen u kapu i onda se sva ono drama se života. Ja nemam riječi. Ja sam evo uistinu više nego s ovim oduševljena. Molim vas, pišite mi što se vama najviše od ovoga jeli svidilo. Ako ćete kupovati, ja vam preporučujem od srca. Ako nećete, nemojte. Meni je drago, jeli, naravno, da ste pogledali video. Sve radimo što mi želimo, a ne što drugi jeli žele. Ali evo, stvarno, pogledajte stranicu da vidite o čemu jeli pričam. Da vidite kakve unikatne, znači preunikatne i autentične jeli haljine imaju. Fokus mi je sljedeći put baš pokazati vam te jeli haljine da vidite jer ih full želim isprobati.
ful ih želim obući, baš želim vidjeti kako će mi stati onako na čopaste čizme, ono, baš su pre cool, unikatne su i nema svak i ne prodavaju druge trgovine, jeli, takve stvari. Ovo sve, ja sam više nego oduševljena, ovo ćete kako biti iznosano, još jednom, svi su vam linkovi dole u opisu videa, imate moje popuste s kodovima, ako ko što želi naručiti, i evo, radujem se strašno, jeli, vašim odgovorima, što vam se sviđa, u čemu se vidite, i želim vam za kraj reći, ne zaboravite svijetliti jer uistinu što, svi smo mi došli da budemo najljepša moguća svjetlost svijeta. Do sljedećeg videa, vaša Tanja. Ćao!